Qué bien, qué bien. Meni je doista zadovoljstvo govoriti o 25. godišnjici Dejtonskog sporazuma, što je on značio na početku, a kakvi su rezultati nakon 25 godina. Hrvatska je iskreni podupiratelj i aktivni zagovaratelj euroatlantskog puta Bosne i Hercegovine. Ja sam prijatelj Bosne i Hercegovine i rođenjem sam iz Bosne i Hercegovine. Republici Hrvatskoj kao članici Europskoj uniji je u interesu stabilna, funkcionalna i prosperitetna Bosna i Hercegovina, ali ono što je vrlo važno da Bosna i Hercegovina odgovara općim formulacijama i duhu Dejtonskog sporazuma. Republika Hrvatska odgovara implementaciju svih presuda Ustavnog suda i promjenu izbornog zakona koji će jamčiti sva tri naroda i ostalim građanima birati vlastite predstavnike u svim razinama vlasti u Bosni i Hercegovini. Pozvali smo ministra kao aktera međunarodnih odnosa, vrlo aktivnog diplomatu koji sudjeluje u kreiranju brojnih procesa sa svojom vladom u Europskoj uniji. S te strane želimo vidjeti kako Republika Hrvatska kao jamac potpisnik Dejtonskog sporazuma gleda na najnovije procese. Uopće i s te strane nam je čast i veliko zadovoljstvo da ovakvog uvaženog velikog gosta možemo imati danas na sveučilištu.